Godina iza nas u svijetu definitivno obilježena pandemijom koronavirusa i od trenutka kad je izbila utjecala je na apsolutno sve događaje, na sve sfere života. U Hrvatskoj je protekla godina bila i godina prirodnih katastrofa, uzdrmala su nas tri snažna potresa i stotine manjih. Nenadoknadiva je tragedija izgubljenih života. Danas je zbog toga i dan žalosti. Naravno, unesrećeni su i svi oni koji su ostali bez krova nad glavom. Štete koje se mjere u milijardama kuna, a sanirat ćemo i godinama. Izvanredne situacije te su za sustav, za politiku, za pojedinca i za društvo. O tome jutros razgovaramo s političkim analitičarem Žarkom Puhovskim. Dobro vam jutro. Dobar dan. Korona kriza, dakle, donijela je puno neizvjesnosti, straha i donijela je velike izazove za vlade, za one koji donose odluke, koji su odgovorni. Kako se naša vlada, evo, nakon ovih desetak mjeseci snašla s time? Vjerojatno bi najkorektniji bio odgovor ovako pomalo fraze, ali tako. Ne Bog zna kako, ne katastrofalno, ne Bog zna kako, ni izdaleka tako dobro kao što sami o sebi misle. To je sasvim jasno. Ali ima i država koje su se puno lošije držale. Ako nekom utjeha, prije svega SAD, koje su najveća katastrofa u svijetu ovih desetak mjeseci. Ono što je bio problem u Hrvatskoj je to što je vlada hotimično brkala stručnu i političku razinu. Pa se s jedne strane formalno sve prebacivalo na stožer. S druge strane, vlada formalno uopće nije kontrolirala stožer. A s treće strane, vlada je potpuno kontrolirala stožer jer su svi u stožeru iz vladajuće stranke. Dakle, to je nešto što je izazvalo potpuni košmar u kojem se nije znalo niko pije, niko plaće. U jednom razdoblju to je išlo dosta dobro jer su stvari, zahvaljujući tradiciji Štampara i narodnog zdravlja koje postoji u dijelu socijalističkih država, dosta dobro funkcionirali. Onda je to prešlo granicu koju sustav mogu izdržati i Hrvatska je do prije nekoliko dana bila doista na rubu toga da njen sustav počne pucati. Sad se to opet malo smiruje. Mi ne znamo kako će to dalje ići. Mi ne znamo koliko vremena treba da se ljudi cijepe. Mi ne znamo koliko vremena treba da ta akutna opasnost prestane. Još uvijek se puno tih stvari o virusima ili virusu ne zna. Tako da je za mene najveći problem, vraćam se na to, nesposobnost vlade da surađuje s drugom stranom. Vlada je kad čuje riječ, odnosno sintagmu izvanredno stanje, pred očima odmah imala suradnju s SDP-om, kao što je SDP kad čuje tu sintagmu imao ideju da će surađivati s vlašću. I to je odmah za jedne značilo da, za druge ne. A de facto živimo u izvanrednom stanju 10 mjeseci. Ta ideja da nam neko kaže da ovo nije izvanredno stanje, naprosto bez obrazloga. Zapravo smo svi ove protekle godine bili u jednom društveno-političkom eksperimentu i sve je bilo drukčije i psihološki drukčije i jedna velika, velika neizvjesnost. Vidjeli smo, ovo što ste spomenuli, i druge vlade su se snalazile, neke bolje, neke lošije. Neki su lideri priznali svoje greške. Evo, Angela Merkel imala je dakle doista dirljive istupe i obraćanje naciji. Mi smo imali zapravo cijelo vrijeme fokus na stožer, na znanost, na vladu i u tom smislu, s obzirom na cijelu organizaciju, oni zapravo su preuzeli odgovornost i kompletno upravljanje. Koliko je to ovu drugu, koliko je to ostavilo prostora uopće oporbi za djelovanje? Nije ostavilo puno prostora oporbi i to nije u ovom trenutku najveći problem. Najveći problem, po mojem sudu, u tomu da ovi koji su vodili posao nisu ga znali dovoljno dobro baviti. Još veći problem je što se takozvana prirodna STEM inteligencija osramotila jer se nisu pokazali sposobnima, za razliku od gotovo svih drugih europskih država, kritički govoriti o vladi ili vlasti iznutra. Kod nas je nekoliko eksperata govorilo kritički o vladi i to tek nakon nekoliko mjeseci. I to oni koji su bili izvan formalnog kruga oni koji odlučuju, dok je i u Njemačkoj, i u Francuskoj, i u Belgiji, da o SAD i ne govorim, bilo tako da su stručnjaci iz užeg vladinog stožera za bavljenje pandemijom
imali sposobnosti reći javno da je vlast u krivu. To da bi kod nas to rekao Capak ili Markotićka je potpuno nezamislio, su oni funkcionari HDZ-a prije svega. I to je ono što je osramotilo struku u javnosti, ta nesposobnost da se kritički misli. Onda je vladi bilo lakše, jer u tom trenutku opozicija nije bila opozicija da bude oporba, nego je to mogla biti eventualno kritički nastrojena inteligencija, odnosno intelektualci sa tog područja, njih uglavnom nije bilo. Mi u ovom slučaju imamo i jednu nespremnost za bilo kakvu vrstu kritika. Dakle, bilo je puno kritika i prema stožeru i prema vladi, ali evo recimo ako ćemo pratiti taj početak epidemije gdje smo u ljeto bili u sjajnoj situaciji, otvorili turističku sezonu i tu je zapravo politika proglasila pobjedu nad koronavirusom. Dakle, onda je legitimno pitanje ako se proglasi pobjeda kad ide dobro, tko onda preuzima odgovornost kad ide loše? To je jedna stvar. Druga stvar je kad su oni proglasili pobjedu, nitko nije ni gunđao, kamoli prigovarao. Da budemo pošteni. Dakle, odgovornost je nešto šira, daleko najveća odgovornost je na vlasti. To uopće nema spora. I to je nešto što je činjenica svugdje, a u Hrvatskoj posebice, jer nikom drugom nisu dali uopće da dođu blizinu odlučivanja. Ta ideja koja nikom od njih nije pala na pamet, da kad formiraju taj stožer, njega uzmu nekoliko neovisnih liječnika, nekoliko liječnica, nekoliko ljudi iz SDP-a koja bi proširila prihvatljivost onoga što čine, je nešto što pokazuje ovaj tip blokovskog mišljenja koji još uvijek postoji u glavama političke elite. I on se vidi i kad je riječ o potresu, on se vidi kad je riječ o pandemiji. Dakle, sve se na koncu razlama na pitanje vaši ili naši i to je teško podnositi u normalnim okolnostima, a u okolnostima u kojima se sve raspada, kao sad ovih dana na Baniji, to je zapravo neizdrživo. Da, i evo, čuli smo zapravo i cijelu jednu kritiku novinarima koju je malo prije uputio župan Žinić, budući da, mislim, naše ekipe doista idu na terenu i stvarno ima ljudi koji su kasno dobili pomoć, zapravo ih nije nitko ništa ni pitao, niti došao kod njih, ali evo, ide poziv prema novinarima da je potrebna solidarizacija u ovako teškim trenucima. Budući da se, evo, članovima stožera, znanstvenicima, interventnim službama, prati se svaki treptaj oka, oni su postali zapravo u ovim mjesecima korona krize i opinion makeri i čekamo njihove izjave. Pamtit ćemo prošlu godinu i po dosta nekim, evo, neprimjerenim potezima, kao što je fotografija Krunoslava Capaka koji sjedi na toj kutiji s cjepivima, zapravo obišla društvene mreže kao, dakle, nevjerojatno loša poruka. Dakle, bilo je tu puno problema s komuniciranjem kao takvim s javnošću. Sigurno, ali postoje stvari koje su važnije od komuniciranja. Svijet ne počiva na komuniciranju. To što je napravio Capak sjedeći na tom kartonu nije među prvih 50 stvari koje mu treba prigovoriti, stručnih. Od toga da opet danas krivo izračunava postotke i prodaje to kao rezultate. Od toga da su njegovi stavovi se mijenjali doslovce iz dana u dan i sata u sat. Od toga da je bio manji od makova zrna pred svećenicima i političarima koji su bili na stožeru, što je dovodili su nota bene svećenike da govore na stožeru, to je potpuno nezamislivo. Dakle, to su stvari koje su puno gore, ali svi su se uhvatili nebitnoga. Kutije ili, molim vas lijepo, zapisnika. Ad hoc odbor ili komiteti ne vode zapisnike. To u svakoj vladi možete pogledati, u svakoj vlasti možete pogledati. Nebitno je što oni nisu imali zapisnike. Bitno je što oni nisu ništa ozbiljno odlučivali i što su ljudi koji su tamo sjedili u tom stručnom savjetu, odnosno znanstvenom, pristali da budu za šminku, za ukras. To je bitno. Nebitno je što ovaj sjedio na kutiji koja je vjerojatno bila prazna, ja sam to sklon vjerovati. Bitno je što on se pokazao čovjekom koji se ponaša politički, a ne stručno i osramotio je struku. I onda ostavio vladi slobodan prostor u uvjetima u kojima se onda pojavljuje župan koji drži prodike o ponašanju ljudi iz medija, pri čemu je riječ solidarnost veoma interesantna. Mogu biti solidaran s jednima ili s drugima.
Ovdje se očekuje da budete vi iz medija, a više manje normalni, pristojni ljudi, da budu solidarni sa žrtvama. A to baš nije župan. Nego se dapače opet pokušava i preko ove krize na Baniji obnoviti funkcija županija koji su već puno puta pokazali nesposobni funkcionirati i u normalnim uvjetima, a kamoli u izvanrednim uvjetima. I onda naravno imate ove sramote svaki dan od kojih se vjerojatno mnoge nije moglo izbjeći. Ali neke se moglo s lakoćom izbjeći. Recimo, 4 sata nakon potresa su donijeli odluku o ukidanju zabrane prelaska županija. To se moglo telefonski riješiti u 12.35. Ali je njima trebalo 4 sata jer su nesposobni odlučivati, jer je neko morao pitati nekoga, a na koncu neko morao pitati Plenkovića. I tako stvari ne mogu normalno funkcionirati u nenormalnim uvjetima. Zapravo je u svim ovim kriznim situacijama ponovno naglašeno ono na što pravobranitelji kod nas često upozoravaju, to je to nepovjerenje prema institucijama, ali i politici. Pitanje je da li se neke odluke i potezi politiziraju. Vidjeli smo kako je reagirao petrinjski gradonačelnik i zapravo optužio vladu da po političkom kriteriju dijeli novac, dakle nezadovoljen je sa novcem koji je od ovih interventnih sredstava dodijeljen Petrinji. Onda recimo imali smo prilike vidjeti, evo gostovao nam je jutros izvršni ravnatelj Crvenog križa, puno ljudi uplatilo je Crvenom križu, ali evo po društvenim mrežama vidjeli smo i puno poziva da se ne uplaćuje Crvenom križu, dakle nastavno na neke prijašnje situacije, sumnje, etikete koje ima ova institucija. Prvo, ovo što je učinio gradonačelnik Petrinje naprosto skandal. To nisu njegovi novci. On nema nikako pravo te novce vraćati jer nisu njegovi. To nisu novci grada Petrinje sa velikog G kao administrativne jedinice, nego grada Petrinje sa malog G kao urbane cjeline koje svaka lipa, svaka kuna treba. I ko je on, molim vas lijepo, da vraća novce? Ja sam sklon vjerovati da tu ima raznih mučki u raspodjeli. To ne morate nikog od nas naročito uvjeravati. Svi smo to, opet kažem, i u normalnim okolnostima prošli, a kamoli ne sada. Ali to da sebi neko dopušta da odbija novce koji nisu njegovi je opet tipično shvaćanje grada kao šerifskoga plijena. On sebe doživljava kao šerif. To je notabene isti čovjek koji je vodio veliku akciju da brani Petrinju od opasnosti imigranata prije nekoliko mjeseci itd. Dakle, ima svašta se o tom govoriti, ali sad nije vrijeme. Vrijeme je da se kaže, to nije način ponašanja. Novci, dobijete 5 lipa od Adolfa Hitlera, takva je situacija, uzmete novce i spašavate koga možete. A onda ćemo reći šta mislimo Adolfu Hitleru i bilo komu drugom. A ta ideja da kažete ja sam nezadovoljan time što je Glina dobila više, a lako je moguće da tu ima istine, iako je Glina nevjerojatno teško pogođena, to svi znamo. I onda kažete ja iz prosvjeda ne uzimam novce, a moji ljudi po ulicama još uvijek sjede. To je nešto što se doista ne može smatrati prihvatljivim, ali očito i kod nas i to prolazi. I pitanje, neće li mu to čak olakšati šanse na idućim izborima, što očito svi oni imaju već pred očima. Da, u zagrijavanju smo pred lokalne izbore, unatoč tome što su i ove tragične situacije. E sad, u osvrtu na proteklu godinu, dakle, imali smo cijeli niz propusta u sustavima, u institucijama i svaka kriza vjerojatno zapravo na neki način i djeluje na način da prokaže propuste u sustavima, jesu li dobro ili loše organizirani. Dakle, i u slučaju ovog prvog, dakle, zagrebačkog potresa vidimo koliko je vremena bilo potrebno, 6 mjeseci za zakon, gdje se postavilo pitanje zašto ne postoji takav pripremljeni zakon, odnosno zašto nisu neki zakonski preduvjeti za ovakvo područje, a znamo na kakvom je seizmičkom tlu već od prije pripremljeno. Onda, recimo, naglašeni su problemi u zdravstvenom sustavu, to su problemi od prije korone, ali sad su došli na entu potenciju u fokus. Pitanje je hoće li ova kriza na neki način djelovati kao katalizator i kad se sve smiri pokrenuti neke bitne reforme? Nešto vjerojatno hoće, ali pitanje koja je cijena? Koliko ljudi je stradalo ili će stradati zbog nedovoljno dobro organiziranosti zdravstvenog sustava, na primjer? Ja ne znam, ali čini se da tako nešto postoje. To treba
istražiti, o tomu mirno govoriti. Pitanje je, je li doista, nakon što se 6 mjeseci čekalo zakon o Zagrebu, nužno da sada 5 dana niko nam ne zna reći hoće li se u Petrinji, Sisku i Glini i tako dalje postupati po istom modelu, dakle naprosto ih ubaciti u zakon ili će se raditi nešto drugo. To se ne rešava tako da se izaziva izvanredna sjednica sabora, to sad nije važno, nego tako da se najprije ubace novci onima kojima treba. Danas čujemo i kod vas pozive da ljudi daju svoje žiro račune. Kakvi žiro računi kad ljudi ne mogu doći do banaka, kad nema banaka? Ovdje treba pregristi i dijeliti u nekim situacijama ljudima novac u kešu, u gotovini. Da, smo komunicirali, ali evo kaže i ravnatelj, to je ta sad razlika, ravnatelj Crvenog križa i evo sa tajnikom iz Ministarstva graditeljstva smo razgovarali. Dakle, ne mogu institucije na taj način funkcionirati. Mi smo jučer vidjeli taj prizor jednog hrvatskog poduzetnika koji je dijelio po 1000 kuna ljudima iz auta. Dakle, i to je jedan od razloga zbog čega su institucije tako spore, što ne znači da nema način da se ubrzaju. Pogledajte, molim vas, izvještaje Državne revizije. Institucije tako funkcioniraju. Oni gube stotine tisuća kuna da se ne zna kamo su otišle. Prema tomu, neki izvoli sjest neko iz uprave i dijeliti po 1000 kuna po kućama. I napisati, podijelio sam 25 kućanstava, broj taj do broj taj, 25 tisuća kuna, svakom po 1000 kuna. Što je problem? Problem je tomu što nitko nikomu ne vjeruje. Vi kad u Engleskoj date novce Oxfamu, ne tražite ni potvrdu, ni ništa ili staru robu, jer vi znate da će Oxfam to nekamo prenijeti. I ako se slučajno dogodi skandal, to se raščićava takvom brzinom da se ni ne sjete čuti da je bio skandal, koliko su ga brže počistili. Ovdje nema povjerenja ni u Crveni križ, ni u Caritas, zbog niza stvari koje smo s Caritasom prošli zadnjih godina, ni u državu. I onda trebate imati 4 kopije potvrde da je neko dobio novce. Onda ćete nekoga iz sela 15 km od Gline helikopterom valjda slati u poslovnicu Zagrebačke neke druge banke da na žiro računu, koji većina tih ljudi čak i nema, uzmu novce. Dakle, to je ono gdje država samu sebe, dakle gdje ono što je najveći problem Hrvatske, nesposobnost javne uprave, samu sebe dovela u matnu poziciju, a jedino što je gore od državne uprave jeste uprava u županijama, koja je nesposobna u profesionalnom smislu. Pogledajte, molim vas, u kojoj županiji, u kojoj uredu županijskom se radilo preko nove godine? U ovoj situaciji u Sisačko-moslavačkoj županiji. Dakle, to je nešto što je po sebi razumljivo. Danas se ne radi, jer je kao subota nakon nove godine. To je nešto što se mora prelomiti. Dakle, naprosto ne postoji svijest, i to mi se čini da je ključno pitanje, formalno, pravno i faktički, životno, o izvanrednom stanju, kad neka pravila ne važe. I ako to pravilo nemate, onda ćete se naći u situaciji da djelujete jadno birokratski. A zapravo ovo birokratski pod navodnicima, ono što Hrvatskoj najviše treba jest birokracija u profesionalnom smislu upravljačkog sloja. Da, bit će tu pitanja i za eventualna poboljšanja sustava domovinske sigurnosti, dakle svih ovih zakona po kojim rade interventne službe. Još jedna tema koja se tiče svega ovoga što nas je snašlo protekle godine, iako je kada je pitanje javnozdravstvene krize, ništa nije važnije od života, od zdravlja. Međutim, odluke, restrikcije, mjere koje su se donosile, zapravo otvorile su pitanje ljudskih prava, sloboda, odnosa osobnih sloboda i sigurnosti privatnog i javnog. Kako se vlada snašla u tom smislu i opet je to sad taj komunikacijski put i odluke koje su se dovodile? Nikom sigurno, ni jednoj vladi nije ugodno da ljudi izađu na ulice, a viđali smo takvih situacija diljem svijeta. Najprije reći o onom što ste malo prije rekli, domovinska sigurnost. Tu se ne radi o sigurnosti domovine, to je jedna čudna fraza. Radi se o sigurnosti ljudi. Domovina je apstrakcija. Vi imate na javnoj televiziji sad taj program solidarnosti u kojem nam pjevaju
pjesme iz Domovinskog rata, Rodila sam domovini sine, ne znam kako to već ide, koje nikakve veze ni s čim nema i to je opet nekakav taj patriotski naboj, Doris Dragović, ne znam kako se zove, da bi se stvorila atmosfera. Tu se radi o tomu da Štefici Franceke treba pomoći, a ne domovin. Domovina treba pomoći njima, a ne oni domovin. Dakle, to nije domovinska sigurnost, to je sigurnost ljudi. Ta sigurnost ljudi počinje prije svega od sigurnosti života, a onda ide prema nekim drugim pravima. Problem u Hrvatskoj je bio tomu što za razliku od drugih više manje pristanih država, hrvatska vlast nije imala tri čiste reći: mi ćemo od danas povrijediti neka od temeljnih ljudskih prava u ime prava koje je u ovom trenutku urgentno i smatramo ga najvišim, to je pravo na život i zdravlje. Oni nas i dalje uvjeravaju da oni ne povređuju ljudska prava. Oni imaju i dalje nešto što se zove naputke stožera po kojima bi policija trebala djelovati. Oni donose s čitavim cirkusom izmjene na brzinu zakona o ovim zaraznim bolestima i nakon 5 dana troje ljudi je kažnjeno po tim izmjenama koje je trebalo hitno donijeti. Jer se znalo da policija neće ići po kućama provjeravati koliko se ljudi skupilo. Sad su jednoga našli kojih je 20 okupio za Novu godinu. Jednog u Hrvatskoj su našli. Dakle, to je naprosto paravan za ono da se ne čini i da se ne stvori privid nedostatka odlučnosti. Da, povrijedit ćemo ta i ta prava i to unaprijed se zna na koji rok. To je ono što je problem zbog koje je nastao zato što nije zazvano, što nije prozvano izvanredno stanje, jer u izvanrednom stanju se mora znati rok do kada traje, pa se eventualno to može produžiti. Na to nije htio nitko pristati iz vlasti, jer su se bojali da im se oporba ne uplete u posao, a oporba je to opet doživljavala kao stranačko, nenačelno pitanje. I onda imamo ovo nije ni nije, imamo nešto što se zove samoizolacija, imamo nešto što se zove mjere stožera. Ta ideja da policija djeluje na osnovi mjera jednog čudnog tijela koje se zove stožer, kojim niko ne zna sastav, je po sebi ruiniranje pravne države. Ali to ovdje nikog ne zanima, jer je to bilo lakše nego reći od 1.1. do 15.1. suspendiramo sljedeća ljudska prava iz tih i tih razloga. Mm-hmm. Jer se to ne usude reći. E sad, promatrajući kako će sve ovo skupa i upravljanje sa krizom utjecati na birače, na kriterije, na raspoloženje, zagrijavanje za lokalne izbore već je počelo. U fokusu su dakle oni koji pomažu, pa tako i izvan politike su sad u ovim tragedijama zapravo pravi junaci, mali ljudi koji su se samoorganizirali, koji imaju inicijativu, koji su doista pokazali humanost, nesebičnost, izložili svoje živote. A s druge strane imamo političare, dakle, koji donose odluke i koji su naravno vidljivi na terenu. Kako i na koji način bi se to moglo odraziti u proljeće na lokalne izbore kada, nadam se, više nećemo svjedočiti ovakvoj opasnosti kada je o koronavirusu riječ? Prvo, treba ponoviti genijalnu Brehtovu rečenicu koju se Galileo Galilei obraća kardinalu inkvizitoru i kaže: jadno vrijeme koje heroje treba. Mi smo stalno jadno vremenu koje heroje treba i srećom ti heroje, ali kad je tako vrijeme da heroji zaista trebaju, takvi se heroji nalaze. Heroji su oni koji čine nešto na što nemamo pravo od njih, da to od njih to očekujemo. Dakle, koji čine neku vrst moralnog luksuza, čine više od onoga što je njihova obveza. I takvi ljudi uvijek ih ima malo, ali ih ima i to na neobičnim mjestima. Uglavnom ne na mjestima gdje bi ih se očekivalo, iako i među nekim od elitnih krugova se to nalazi. To je dodatno zaoštreno u situaciji u Hrvatskoj koje zapravo samo dvije službe koliko toliko godinama dobro funkcioniraju, a to su GSS i vatrogasci, a oba dvije se, pogotovo vatrogasci, značajno oslanjaju na volontere, na dragovoljce, a ne na profesionalce. Dakle, kod nas je opet problem profesionalizam. Tamo gdje nemate profesionalaca, tamo gdje dolazi 3 sportaša i 4 navijača da pomognu, to funkcionira bolje nego kad idu profesionalci. Jer su profesionalci nesposobni. Ili su zakočeni političkim, stranačkim, ne znam kakvim drugim okvirima, pa ne mogu funkcionirati. To je atmosfera u kojoj se sad nalazimo, u kojoj imate potpuno nevjerojatnu situaciju da opet danas župan i svi ministri
kad god govore o aktivnostima vlade, izražavaju zahvalnost premijeru što je učinio svoju zadaću. Tako da vama neko zahvali da ste danas došli na posao, tramvajcu koji voze tramvaj ili ne znam nekom ko čisti ulice. Njegov posao je bio da to radi. Ta ideja da se na tomu zahvaljujete je ono što bi Krleža nazvao podrugljivo službo uljudnom formulacijom, koja hoće pokazati svi smo mi nevažni prema velikom vođi. I to je sramota. Međutim, ta sramota se prenosi na velik broj ljudi kao jačanje autoriteta tog vođe. I sad je, međutim, problem na lokalnim izborima što se taj autoritet ne može tako lako atomizirati na gotovo 600 jedinica lokalne, područne, regionalne, kako se to zove, uprave, samouprave. I tu će biti problem za vladajuću stranku, tu će biti problem za oporbenu stranku koja također loše stoji, a nema ni velikog vođu. I onda je moguće da će se pojaviti čitav niz novih neovisnih kandidata, za koje će se poslije pokazati da su itekako ovisni, ali u prvom planu će biti neovisni, recimo, odnosno na HDZ, SDP, i dovešće, sad se unaprijed, što može reći, do čitavog niza lokalnih političkih kriza s kojima ćemo se baviti narednih mjeseci, a možda i godina. Prije svega, evo, da samo sve ovo što je krizno prođe, a svakako će biti odraza na sve ove političke odnose. O tome ćemo imati prilike još razgovarati. Gospodin Puhovski, hvala vam na ovom gostovanju i vašim stavovima za novi dan. Molim lijepo.